Mogućnosti prometnog povezivanja kopnenog dijela Splitsko-dalmatinske županije i otoka podmorskim tunelskim mostovima bio je naziv prezentacije koja je održana danas u sjedištu županije Splitsko-dalmatinske. U prostorijama županije predstavljen je projekt inženjera građevine Boženka Jelića kojim je zamišljeno povezivanje priobalja s otocima podmorskim tunelskim mostovima. Jelić je do sada sudjelovao u mnogim poznatim projektima poput Poljudskog stadiona, Dubrovačkog bazena i cijelog Splita 3. Sebe je predstavio kao otočanina koji je s otoka otišao ali se rijetko vraća. Ovim projektom planira omogućiti ljudima kao što je on lakše i učestalije vraćanje u rodni kraj. Jer vi da biste recimo iz Bola došli na Starigrad trebate dva dana, a za dva dana drugi ljudi mogu obići svijet. To mora se promijeniti i mora se Dalmacija povezati. Ona je u svakom slučaju jedna od najboljih destinacija u Europi i mora se to napraviti, bez obzira koliko to koštalo. Znači, mi nudimo jedno rješenje povezivanja otoka sa otokom, otoka sa kopnom, po sistemu Jadranski tunelski mostovi. Jadranski zato što je u Jadranu. Tuneli, jer su to u svakom slučaju tuneli, a mostovi zato što ti tuneli ne leže na morskom dnu, nego na nekakvim osloncima. Takvi tuneli se već grade po svijetu stotinu i više godina. Čak i jedan napravljen kod nas, 78. godine, kroz Bakarski kanal. Jelić ističe kako njegov projekt nudi značajno manje troškove, jednostavnije projektiranje, bržu izgradnju i bolju uklopljenost u okoliš. Tunelski mostovi su zapravo tunelske cijevi koje se postavljaju na postolja nekoliko metara izdignuta iznad morskog dna. Na taj način ne bi trebali previše narušavati biosvijet na dnu, a ne bi ni smetali promet u brodovima koji bi se odvijao iznad njih. Prema projektantovim riječima, ovakav jedan tunel bi se mogao realizirati kroz nekoliko godina. Za projekt bi trebalo od svojih godinu dana, u tu godinu dana bi trebali političari ili ne znam ko drugi pronaći investitore i za jedno tri godine bismo išli kolima ili pješke kroz taj tunel na Braču. Ljudi iz struke okupljeni na ovom predavanju pitali su Jelića o troškovima ovakvog zahvata. Prema njegovim riječima, jedan takav tunel koji bi povezao Brač sa Splitom koštao bi 2 milijarde i 600 tisuća kuna. Istaknuo je kako su tunelski mostovi isplativiji od običnih mostova i u zgradnji i u održavanju, naglasivši kako bi Pelješki tunelski most koštao 500 do 600 milijuna kuna, što je znatno manje nego obični most o kojem se toliko priča. Župan je izrazio uvjerenje kako su svi prisutni jednoglasno za ovakav projekt, no dodao je kako se takav zahvat nikako ne može planirati bez stava i podrške vlade. Ovo je apsolutno dobra ideja, apsolutno prihvatljivo. Svaki naš otočanin, a i siguran stanovnik naše županije i ovih susjednih morskih županija bi četiri ruke diga za ovo, ne dvije. Ali mi moramo biti ozbiljni i odgovorni. Prvo, ja sam rekao, nije vrijeme tri dana prije izbora govoriti o ovoj temi. Dobro, vladi nisu izbori. Ali prvo sam rekao da se stavlja na raspolaganje sa ovim županima susjednim, sigurno da idemo zajedno razgovarati u vladi o ovom problemu. Ovo je preozbiljna stvar. Ovo je preveliki projekat, vidite, se radi o kilometrima, ne znam, do Brača 4,5 kilometra. Znamo da Pelješki most je 2 kilometra, pa vidite koje su tu procedure i vlade, borba vlade i evropski fondovi i sve to skupa. Znači, kao ideja, odlično. Sve pretpostavke treba vidjeti ovdje, što mi to trebamo napraviti, koje studije opravdanosti, neopravdanosti, koje ekološke studije, kakve promjene plana, to ćemo mi napraviti. To nije problem, to možemo garantirati da će sve županije to napraviti. Ali kao ozbiljni ljudi moramo sjesti sa vladom i vidjeti. Prvo, da li ne ovo prihvaćaju, ovo je strateški projekt, ovo nije jednostavan projekt, znači ovo je strateški projekt, da li vlada prihvaća ovakav strateški projekt. Ako prihvaća, onda moramo vidjeti kako to financirati, ali oni ne mogu reći da će prihvatiti ako nemaju sigurne izvore financiranja. Tunelski mostovi su intrigantan projekt koji bi omogućio lakši protok ljudi automobilima do otoka. Takav jedan zahvat bi trebalo popratiti rješavanjem cestovne infrastrukture na prilaznim cestama. A što će na sve reći Jadrolinija?